To je velika žalost u filmskom svijetu. Veliki glumac je preminuo. Prešao je na vječno, ostavljajući za sobom nasljeđe koje je izgradio kroz uloge koje je igrao. Obitelj, prijatelji i obožavatelji tuguju i sada oplakuju pretrpljeni gubitak. Ostanite do kraja da biste saznali više o ovoj temi. Nažalost, riječ je o velikom glumcu Michaelu Copsi. Ostao je poznat po svojim poznatim izvedbama Fantastične četvorke, Gundama, Dosjea X i Watchmena. Čini se da je umro od posljedica izuzetno ozbiljne bolesti. Tragičnu vijest o njegovoj smrti objavila je njegova bivša supruga, također glumica Lucia Frenjon. Veliki Michael Copsa, moj dragi prijatelj i otac moje kćeri Nor, umro je 23. listopada 2022. od tumora na mozgu. Bio je nevjerojatan glumac, kako na pozornici tako i u filmovima, glasovni glumac, stolar, glazbenik i slikar. Ono što je najvažnije, Michael je bio brižan i sveprisutan otac, napisala je žena na Twitteru. Muškarac je rođen 22. siječnja 1956. u Torontu u Ontariju, ali je nastavio studij u New Yorku. Njegov profesionalni debi započeo je kao glasovni glumac za razne filmove i animacije, a prvu filmsku ulogu imao je 1985. u filmu Timing. Odavde je njegova karijera bila veliki uspjeh, većina njegovih nastupa bila je na području televizije. Svi koji su ga poznavali ostavili su emotivne memoare u njegovu čast na internetu.